gospodina profesora Stipeta Čavara koji brine za tehnične stvari. Više ćete upoznati tokom emisije. Hvala nisam i Marija, gospodine Stipet, i drago mi je i dobrodošli u emisiji Potpot. Hvala nisam, Marija, doživjeli. Dobrodošli u našoj emisiji, u emisiji Potpot i vrlo mi je drago da ste sa nama. Možda jedan put smo vas još prije par godina bili ste naš gost, a sada bih vas zamolio da se nam ukratko predstavite, a znam da je to teško i ste i skroman čovjek, tako da... Hvala vam lijepo, srdačno pozdravljam vas, sve gledatelje emisije Putevi i šire. Drago mi je da smo ponovno ovdje u Međugorju i da iznesemo koje naše riječi, stavove, događanje, sve ostalo u Međugorju. Ja sam, znači, Stipe Čavar, rođen u Kreingradcu, ovdje susjedno mjesto 3 km odavde od Međugorja. 1959. godine sam rođen, osnovnu školu završio u istome mjestu, kasnije sam za gimnaziju u Čitluku, 78. godine diplomirao, pisao tečki fakultet u Sarajevu, 82. godine diplomirao i vratio se nazad u Hercegovinu, Međugorje, dilje svijeta, što ću kasnije reći. Usput mogu još reći normalno, oženjen sam, supruga Ankica, koja je također ekonomista diplomirana, ne znam da je druga isto završila koje ja. Oženili se 1985. Troje djece imamo, čerku Marija koja je liječnica, udata, muž liječnik i također su ona ovih dana treba obraniti doktorat medicinskih znanosti, a evo Zvet je već obranio, ima godinu dana, specijaliziraju u Splitu i tako. Također sin mi je stariji završio tenku u Splitu, diplomirao je magistar tenke i drugi sin, mađi sa četvrti raz gimnazija u Zagrebu, trenira košarku i tako. A još da usput kaže, mogu još dodatno za mjesto gdje se to nalazi, evo kaže mi vidjelica Vicka Ivanković, odnosno Mijatović, sada je u tome mjestu živi udata, a ona i kuma moje mala, evo je lijecica, sad je čeci. Oho, lijepo. Ja. Kakve su pa uspomene na djetinjstvo, gospodine Stipe? Pa gledajte, znači to je davno bilo 60. godina, ja što da reći, predivne, iako u ta vremena je bilo teško i itekako živjeti, raditi, svugdje znamo posebno na našim prostorima, radilo je se dosta mukotrpno, ali je bilo sa zadovoljstvom, radošću, veseljem, to je uistinu bilo, vraćalo radost. Sjećam se, znači, tih 60. godina, kada već polako industrijsko vrijeme, polako dolazi na zapada i kod nas je. Počela se, da kažem, od zaprešnih kola, ja 6 godina sam već sa ocem orao, vodio konje, pa kasnije polako stalno sa uzajem, budući da je otac pokojni bio i majstor, zidar i dosta je stvari poznavao, učio se od njega i već sam se, znači, tehnički opredjeljivao ka tome smjerove pravcima za razliku od ovih društvenih političkih, da ne kažem, znanosti. Tako da je moj smjer već tada oblikovanje u djetinjstvu i kasnije. Znači, predivno, presretan sam, zadovoljan sam tim stvarno djetinjstvom, kažem, ponovno naglašavam, puno je se radilo, nedjeljom se samo moglo naći malo vremena za igrace, lopte sa kolegama i tajne kolegice, sve, ali je to uistinu zadovoljstvo bilo veliko. Možda kad se vratimo nazad, 35 godina nazad, kako se sjećate prvih dana gospodinih ukazivanja u Međugorju i kako ste prihvatili sve stvari koje su se tada događale i se još sada događaju? Kako da kažem, vrlo teško ukratko da kažem reći, ali evo pokušat ću barem malo donekle dočarati toga. I sada kad sada prisjeti toga, nekako se trnci mi se javljaju od veselja, radosti. A evo kako je to bilo. Znači ja sam bio 3. godina fakulteta u Sarajevu, ovog tečka što sam spomenio. I uobičajno nedjelja je to bilo, znači 28.6.1991. godine i idemo na misu gora Bistrik, crkva Svetog Neša Kanti, gdje su mi okupljali studenti i sve. I onda u tramvaju razmišljaš o svemu, o životu, o razmišljanje o Bogu, o budućnosti, o svega i tako da svašta ti prolaza kroz te glave, što je svijet, čemu živiš, zašto živiš. I onda takve neke stvari su se oblikovale i već do tada ja sam
4 godine od 77. do 81. svake nedlje bio na misi, tako da sam ja već tada bio dobro zagazio u realnost, u vjeru i shvatio sam bez Boga i bez Isusa ne shvatio. I dobit, na misi kad smo se vratili, te dan, nedjelja je bila, znači, trebali smo slaviti rođendan kod sestre moje, čerci. I uobičajeno vraća se s mise, ide se javiti kući majci i ocu i zva telefonom baš da vidimo kako su uobičajeno. Ja zovem sad kad majka pokoje moj sin, pitam kako je mama, kako šta imam dolje kući. Sve dobro, sine moj, evo u Međugorju, gospod su kazao, gdje u Havu Bijakovićima, nista govorim, Međugorju Bijakovićima, jer je to što dam u istinu. Kako je to, ja nevjerojatno pronesta je kroz glavu prošlo. Pa kako mamo, evo kaže, spremamo se svi ići dolje i ostalo. I u meni u tom glavi proletla nevjerojatno neko zadovoljstvo, radost, sreća. Istog trenutka sam povjerovao, odnosno samo mi je bilo u glavi hoću ja stići da to slučajno ne prestane, ili kako da budem, evo, prisustujem sudioniku, ne kao snatiželja, nego sudionik, što se događa. Ne, jer i do tada na nikada toko iz vedra neba nije se, dok je nikome našim prostorima da se svači osvišnjao si nešto lurdi Fatima, naravno da se gospoda ukazala, a da se sad nešto dvoko o tome ne. I onda nekakvi, kod sestre odmah na rođendan, kakav rođendan, rekao što se događa, hvala lijepa, i odmah trka na tramvaj da mi vlak iz Sarajeva za Mostar da bi došao odmah. Odmah isto nisam ostao na ručku, hvala lijepa, toliko je mene zadovoljstvo i radost i samo da ja stignem, to mi u glavi da, jer znam ukazanja kraće traju i takve smo, ono što sam znao od prije. I ništa, došao na kolodvor u Sarajevu vlakom i u Mostar dolazimo. Stalno su u glavi misli, veselje, radost, razmišljanje, samo o tome, ništa. Čak sam ispit jedan još jedan osnovni trebao da, na to više nisam ni mislio, jednostavno, ostaja se to i gotovo, ovo je sve je bilo. I onda sam došao u Mostar i u sat autobus koji vozi vamo pravo nama, moju čitluku i Međugorju, i vidio autobus, jedna žena, jedna desetak, pričaju već o tome. I znam, vjerujem, imam misli, ali vidim da je to već maha počelo, samo se oko toga. I onda upravo tako došao kući, kada se otac, majka, braća, sestre vratili iz Bijakovića, kada vidim da je to nevjerojatno, radost, veselje, sreća, molitva, bila i prije, ali tako ja to nikad nisam u našoj kući, se tako nije. Molilo se, uvijek se sve, ali zadovoljstvo, radosti nije bilo kraja. Jednostavno, i meni je to samo glavi sutra kad će poslijepodne da ja idem. I tako evo to bilo taj početak i uistinu sutra onda da neka na Petrodan, to je 29. kada je uistinu masa ljudi došlo gore, kada sam onda na točno se sjećam i kasnije sam to sve zabilježio gdje i iznad sam stajao i gledao svih šest vidjelaca i kada onda vidjeli se ovu kad se spominjala kasnije Lijetnica koja je prilazila gospi, ako mi nismo znali šta se to da događa u Gostaru, to je masu po mene bilo, ja sam kasnije u krizi kao postaju, u dokumentima ti da je bilo 10-15 tisuća ljudi, 3 tisuća auta, to je nevjerojatno. I upravo me jedan pitao pokojni Fraslavko, pa rođaci su mi kasnije spomenuti što tako, pa rode odakle je toliko. Pa moj rode, kad na tom mjestu nigdje nikoga nikad nije bilo. I kad ti vidiš tu masu, to je, možda nije bilo toliko 15 tisuća, možda je bilo 3, 4, 5, 6, ja, ali svaki je mislio da je toliko i toliko vozila i to nije bilo sreći, radosti kraja. Eto, i onda kasnije, hvala Bogu, i odmah bio sam presretan, to je nevjerojatno, evo što prisustuješ i što jednostavno osjećao si Boga, Gospu, radost, osjećao si puninu i ovo što sam ja i odmah na ta dan rad. Što si na pravom putu, što sam našao smisao života već od prije i sad je potvrda samo da je, evo, Gospa s nama na pravom putu, da je jednostavno bez Boga, Isusa i Gospe, čemu nam život? Ničemu pomeni. Jednostavno, ako je na ovo materijalno, kozmički gledato, ne znam čemu, dođe i prođe, ničemu. Ali u zajedništvu sa Gospom, odnosno sa Isusom i to, ja ne znam, ko ne može biti sretan u dubini ako je. Evo, kasnije, evo, do dana današnjega, od tada, znači 29.6. Petrodana, 81. do dana danas, ja sam tu non stop s Gospom, posebno od 89. kasnije ćemo mogu reći malo što i kako to išlo razvijelo, odnosno od 93. pa danas svaki dan sam Međugorju. Fizički, ako nisam, onda preko ovih live streama, ali mislim da sam 95% svaki dan Međugorju.
Kada i kako ste počeli proširiti ove gospodine poruke ostale vijesti iz Međugorja, odnosno kada se osnivao ovaj informativni centar Međugorje i veliku zaslugu imate vi, možda vas dosta ljudi kad gleda preko streaminga ne poznaje, a sada se poruži prilika da vas i upoznaju za stvari koje su velike i Bogu hvala da to radite. A dobro, ja hvala vam lijepo. Znate, ja ne želim, nisam se volio da jedan osoban i dan danas i ovom je specijalno posebno za vas i evo da se zna jednostavno ostane arhiv i to. Ali moja je uvijek pozadina i ovo dubina iz Bogu, iz Gospom i to se zna. Nisam nikada, kaže, nije u kakvim ni čemu ni stranka, želim baš zbog toga što je moja jedina strašna govori o Bogu, Gospa i drugo ne. I kad bi uistinu svi živjeli i kad tome pravcu težili, imali, onda ne bi bilo ovo što je Gospa rekla. A evo kako je to sada, znači mi svi znamo kako je evo, krenulo prvi dana, ukazano to ne ponavljam, ali prvo je Gospa, znači poruka je bilo mir, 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 kad se predstavila, znači tada kao kraljica mira u Gospa. A onda iza toga je bilo ali tako da treba što? Molitva, molitva, molitva koja stalno kroz poruke kasnije Gospa stalno ponavlja, molitva. Iza molitva je tako što treba obraćanje. I da bi bilo obraćanje treba post, postiti i pokoru vršiti. Znači to su ti ovi glavni pet gospodnih poruka u početku koje stalno ponavljale se. E sada, kako je to išlo i ljudi su dolazili i normalno kako se, koliko da časnici su prenosili kako osobno kad bi se vraćali, kako ovi komunikacije s tim sredstvima tada. Mi samo znamo bio je telefon i kasnije telefaks uređaji koji su znači na papiru mogu prenositi informacije. I učamo je, znači, tako se širilo svijetom. Međutim, znači, Gospa je kako je to uvela nas u, znači, dolazak i upravo već je počelo iza toga na pogone prošlo godinu već ljudima i prije već možda 20 mjeseca iza šta je dokle se ukazivati počela. I sjećam se jedne poruke tamo 16.8. 81. znači već na samom te početku kad su već ljudima šta je u odnosu na Lurti Fatimu ukazanje, a sad pogledam i onda ona da je sama je rekla da će još dugo, dugo ovdje ukazivati jer svijet se nije još obratio i njena želja normalno obraćanje i mir što je došlo. I onda smo kasnije tek shvatili, vidjeli, pa i dan danas sve kasnije znači, zašto je dugo ovdje do Gospa sa nama. Ja znam. E sad, znači onda tamo 83. prvi ožujka, 1983. je tako. Gospa ima, daje prvu poruku i njena prva želja je to je da je ovu župu izabrala posebno i da je želi voditi. To je prva poruka. Druga pila je, ko znam te časa, već u 8. znači ožujka, da se župa obraća, moli, pokoju vrši i da preko, znači, župa bude svjedoci zajedno sa vidjecima, sa njom dalje u svijetu, hodočasci koji budu dolazili, da također i oni preuzimaju da budemo, znači, svi svjedoci toga mira u svijetu. Evo, to je onda druga poruka. I treća je onda na već treći tjedan, to je znači 16. Jel tako, ožujka 1983. Ona kaže, molite se presvetom oltarskom sakramentu. Ja sam uvijek tamo kad ste i i onda to je treće. I onda iza tako je krenulo svakoga tjedna i tako rekla je svakoga tjedna četvrtkom davati poruke i sjeća se vrlo dobro. Četvrtak, no crkve, iza mise i poruka se čita. To se čeka. A drugo, kak ništa nije bitno, svijetu, nego molitva i to. I kažem još kad sjetim sad te molitve i pokore i posta i ono petkom, post i pokora, onda i kasnije to, a onda kasnije ako može još i srijedom. I kad sjetimo sat vremena bi se krunica molila, znači, prije mise i poslije, i tada nije bilo ovako popučano, nego bilo rizlo. Po sat vremena bi se klečalo, na koljenima, ja sam klečao normalno sa ostalima, i molile se krunice. To je ne osjeća. Jer ništa da se kada sada fizički da leđa voda kao danas što to se tuže dvije minute da se ne može kletniti i tako. Dobro, i onda ona kaže, znači to je bilo, Gospa je davala 84. do 25. siječnja 1987. godine, svakog četvrta. A onda ona od tada je
počela porke davati, počela davati mjesečno. Zaboravio sam reći, te poruke ove koje daje, znači svijetu, preko vidjelaca, preko Marije Pavlović Luneti. Znači od tada pa do dana danas, svakog 25. u mjesecu, gospod porke daje župljanima, nama, svijetu. I eto, hvala Bogu, ja imam to zadovoljstvo, radost, da me je gospa pozvala i da još pomaže meni, na, činim da svijetu to proširi. Širenje gospodinih poruka u samom početku je išlo putem telefaksa, da bi kasnije, početkom 90. godina, slali gospodine poruke putem robofaksa, a već onda na, od 1925. godine dolaskom interneta, gospodine poruke smo onda naslali preko weba i kasnije normalno putem radija, odnosno danas i širenje i live streaming. Primijetio sam da vrlo volite gospu, odnosno i šta vama znači gospa i zašto se tako dugo ukaziva u Međugorju, to je jedno pitanje, ali najbitnije je što ste napisali i knjigo Prvi mjeseci ukazivanje u Međugorju. Sada bih vas molio da nam je ukratko predstavite, a možda i se da negdje da se kupi i da se pročita. Ha, dobro, onda evo ja ću odmah da ne zaboravim početi sa zada, onda da podsjećate me ako nešto zaboravim. Jest, a najprije što mi gospod znači, evo, kroz sam i ovaj naš razgovor, zato mogu se primijetiti što mi. Znači, od prvog tog dana, te nedjelje, kad sam čuo mamo razgovor, meni je snaga i sve da sam na pravom putu, da sanjao sa Isusom i da se mi nemamo što plašiti u ovome svijetu. Što je se pokazalo, evo, 35 godina, puninu zadovoljstva sljedećeg života i radosti ja imam, s obitelji sve. A što dalje, da ne bi kasnije, ali ste pitali, dok će ukazivati. Jedno, već sam spomenio prethodno ovo što sam govorio, razgovoru, to 16.8. kad je sama gospa rekla da će još dugo, dugo ukazivati, jer dosta svijeta se nije obratilo, dosta je znatiželje i tako, i kasnije ponavljanje se. Međutim, evo, na kratak budem, ja sam, dok će ukazivati. To dragi Bog zna i gospa zna. Ali ja bi ovo rekao jedno pitanje i kad sam razmišljao x puta i svega ostalo i znak biti, hoće dočekat se, neće, ali dragi Bog zna, prije se, kad se bilo mađer, mislio sam da ću, a sad ne znam, hoće ja ili vi, kako i sve to, nije bitno sad to, ko vjeruje, nekom je sve bitno, je to, je ok, ali, nego ja sam ovo mislio reći, sad mi sve više i više, kad, ovi 35 godina, pa rata ovdje kod nas, niko nije mislio, molite, 10 godina, pa kakav strašan rat u BiH, Hrvatskoj, kod vas malo tamo. Dalje, pogledajte, završilo ovo, rekao bi se tamo 200 godina, nisam, pa evo sada mirali. Međutim, pogledajte sad što se sad događa. Što se sad događa u svijetu? Sirije, Iraka, je li tako, Libije, evo Tursko, najdalje, svijetu, šta se događa po Evropi? Pogledajte, ja bih samo pitao jedno protupitanje, ako je se gospa kaj na Petrodan i prije toga, znači na Petrodan, ono, prije je reka krajica mira i dalje je stalno spominjala, a na Petrodan sjećam da ljudi su vjere napravili. Bog će suti po njihova vjerama i vjera u Boga i ostalo. I sad, ako je ona krajica mira i došla je da je krajica mira i da se svijet obrati, znači, preko vidioca da će doći budu župljani, podočasnici koji dolazi, svi zajedno sa njom, da postanu svjedoci, nositelji mira. I ja bi ovo rekao, koja će majka u ovakvom vremenu napustiti zemlju? Ja kad gledam Međugorje, ja ne gledam Međugorje samo kao ovdje, Međugorje. Ja sam od prvog dana, to je čitav svijet, odnosno kosmos. Čitav. Znači, što god se kaže ovdje, preko je ovdje, to je svima nama svjetiće. Ko će ovakvome nemirnome svijetu? Ne znam. Možda ja, samo ja tako pita koja majka svoju će djecu ostaviti ovako. To je moje ovako razmišljanje. Evo, to. A sada što tiče evo knjige. Prvi mjesec kazanja u Međugorju. Što
što je to? To je stvari osobni dnevnik moj o izvanskim događanjima u to vrijeme. I to točno to pola godine. Znači, od Petrovdana kad sam ja došao, pa tu negdje do prvog mjeseca 81. Znači, tih šest mjeseci kad je bilo najburnije i kada je bilo Međugorje, hoće biti, neće, odnosno Gospa zna da će biti, ali je, mi znamo kako je to vrijeme bilo i komunizma. U početku je sa čuđenjem, znatiženjem, zadovoljstvom, radostom, pa sami biskup je prihvatio bio na Svetog Jakova kada je bilo 25. Evo, zašto ćemo slaviti u ponedjeljak 7. Djeca ne laže i njegova izjava prva za biskupa Žanića. Međutim, bi kasnije, znači, kad se počela politika, komunistički progoni, okretanje se prema Međugorju, i onda nas sada dolazi, nimalo Međugorje, to nije lako bilo. Ko je imao, šta je bilo, sjeća se prije. Svaki je iz našeg tri prostora tada je dolazio. Neko je znači želje, neko je ovo, volje, ljubav, vjere, ko što svi sam doma. Bilo mi. Međutim, već, znači, progoni, prije nego to samog Jozu, 17.8. 1981. su odveli, utrag, da me sjećam toga, odveli, a na 15. Gospojna, kada je bila, znači, 15.8. iz Sarajeva, cijeli autobus specijalne policije sa kerovima njihovim, došli su na brdo da čuvaju brdo, da vidi šta se dobro. I tada, znači, kako progoni od komunista su. I onda nije to bilo baš tako lagano, jednostavno. I meni je pala ideja tada, već tada, znači tada, na upravo prije, kad sam te kerove vidio i ostalo, ko zna šta će biti od ovoga. I ja sam bio spreman, poginu za Boga vjerat na križevac ako treba, ali ne. A znao sam i ovo, ko piše istinu i povijestu. Oni koji imaju, koji vladaju, koji... A sasvim druga istina, znamo i drugog svjetskog rata i sve što je po ocu i pričama poginuli, nestali i Sloveni ili dalje ili da, danas živi i takve stvari. Sva što mi je to kroz imao sam u dubini, što je snaga i vjera, što je su roditelji snagom i vjeru druga dana. I sada sam ja, ajde da u kratkim crtama ja da zapišem, negdje da papir sjeća se dođe iz Međugorja, idem pisati, napisati to. Kratki sebi. Ako se nešto dogodi, da meni, da znaju moj otac, majka, braća, sestre, šta je bilo, istina, prava. I onda sam jedan tu napisao jedno 30 stranica ručno šta se događalo u to mjesec dana ispred i što se sa svaki dan vodio dnevnik do tamo, znači do kraja 81. od početak 82. dok je to bilo najteže da se progoni i sve ostalo, Joze, ljudi, vjernika i sve. I onda sam ja te dokumente čuvao kod sebe. Čak mi je kasnije kad Joze svi su ovo pregledavali knjigu prijeći izdati na Fotica Fra Slavka pokojnje. Dokumente čak malo tko ima originalni, ja te dokumente sad kod kuće ima čuvam kod sebe. Za vječnost, evo ko će dalje nastati, djeca moja. Čak me preozeo, ovo sam govorio, da sve što je bilo dokumenata i novca znamo i sve da je to udbala kad je došla ponjaka pretres odnijela, i, a prije toga je čak neke dokumente pokojnika Zvrna u Čitluku župa susjedna odnio, međutim Igor udba upala i odnijela u Beograd, tako da vrlo malo ima originalna dokumenta istoga, vrlo malo istoga. I oni u kronologiji njihovoj župnoj vrlo malo iz toga, znači vremena, a ja sam kažem zapisao za to. I zato je, evo što je bilo, onda kad sam ja došao tu pokoj Hrastavko i spomenio mu, rekao mu to da ima. I onda je on to meni stalo, rode, a što ne bi to, ajde isto, kao pogled studenta, došao je tada studenta što sam bio tako početak. I onda je me kroz glavu i on stalno, i ajde ide. I onda kako ćemo, bude da je to suhoparno bilo, znači kao dnevni, kratkim crtama, i onda nam je Pražarko Ilić, urednik Ljubuškog kršnog zavičaja, on meni to dosta pomogao i pokojnik Krešo. Krešo, moj Šego, moj prostor, tada u početku gimnazije kad bio, i on je pomogao u tome, i onda su napravili ovakvu knjigu na kojoj je pokojnik Raslavko pogovor napisao i upravo je naveo tu pogovoru na jednom mjestu, da su ovakva ukazanja i sve bez odgovora naroda, vjernika, laika, iksi se prestala da nije odgovornija. I tako kao eto, svjedočanstvo je moje jako važno
Pa tome i moj, normalno sa drugim sudenicima koji su bili, da je gospod dalje se nastalo ukazivati i ostalo tu, odnosno gospod, što i kako i da je se ukaziva, ali eto, tako Zrastavako napisao i onda smo izdao sam knjigu na njemačkom, na engleskom, italijanskom i tako. Ništa komercijalno, nego je samo da eto svijet ima i zna i tako. I ovo je baš ovdje slika u pozadini, to je kasnije tamo kod Vicica, gdje se ja ovdje uslikuo sam se što je pozadini, gdje se ja bio taj prvi dan na Petrovdan, na tome kamenu gdje sam gledao pravo dolje, vidio se je prisutan gospodin, gdje je bilo to ono što rekao 10-15 tisuća, i kad je gospa rekla u jednom trenutku, valjda šapa se promio od vidioca, klekite, svi klekli. Eto, unoj, drači, kamenju, svi klekli. I onda je tada je pošla ova jedna Natašom liječnica dodirna kao gospu, mi smo znali, znam vidjeli da je pošla i vratila se nazad. I onda kasnije smo, kad su vidjeti, rekli šta je se dogodilo, to smo saznali. Evo, kažemo, može svak ne govori, uzeti u srednjenici, evo ono, ali kažem više, evo, kao da se znaš kako je to vanjska događanja. Što i nije samo, znači, taj početak, ti šest mjeseci jako važni za njih, kada što je bilo i još je tu nekakvi bilo, da kažemo, vanjskih poruka. Kao recimo mi, evo, danas smo tu, pa su mi sad nešto pričamo, evo šta je jučer bilo, šta sinoć, ako ja nisam bio namisli šta, i onda je to unješen u to. Evo, to što se tiče same knjige. Bogu hvala. Pa Bogu na svijet. Možda bi koju riječ kazali domaćinima u Međugorju, kako su tada primili gospo vjero, a kako sada, vjerojatno tada nije bilo tehničkih mogućnosti vodovoda i struje i tako naprijed, i sada imaju više imanja, ali vjerojatno kakva je razlika u vjeri. Teško meni, o tome ne voli, ne teško govoriti. Sve poznaje, u knjizi sam napisao na jednom mjestu, kada je knjiga 99. Tko živi u Međugorju, upravo 18 godina kada je bilo. I ovdje sam nagovijestio šta me je strah. Evo, možete i vi tu poslije kasnije pročitati i sve ja ostalo. Što je se u početku samo je bilo gospa, molitva, rad. Sjećam se dobro spokojni ocem, znači ti prvi dan. Žito se vršilo, ko zna što je znači žito vrši sa konjima i ostalo. U ovo vrijeme, to je, evo, znate samo kako vrćine i svi. I čitav dan u kruhu i vodi se posti. I u 6 sati i u Međugorje, 4 km, znači pješke je ovdje, 45 minuta. Koja je to i sad dana, imam tu snagu i volje ljubav. I ne samo ja, većina, žub ovdje, svi, i ovo malo prije sam počeo. Međutim, kad se počeo progonjeno na vrijeme, već tada, znači u 8. mjesecu, da se ide u svoje crkve komunisti su htjeli, kad su već vidjeli da ne mogu zaustaviti ovakvu frajozu odvojenu. I onda nas ti sada najhrabriji ostali. Evo, kao što sam i još, da kažemo, malo je mlađi bilo. Posebno treće godine fakulteta kad završavaš i x puta, znam da smo govorili, su iza leđa ti komunisti i svega i pozivali me da dođe, da me odvrate, ali sam rekao ne, u dnu Međugorske crkve možete na desne strane kleći, tu možete naći. I više nikad nisam više njima išao, puni 10 godina dok nije promjena 90. došla i rekao mi neke stvari, bilo što ćete hodati za komunistima, ako imate volje i snagu, kaže izbaći vas posta, pa će izbaciti. I onda novo zadjeli, ja sada kreću tu godinu i onda mi spomnjali, kaže, već tada da je normalan kućić u Međugorju, završava Tehnički fakultet, posao čeka samo u partiju, stan, sve imaš. Znate sami kako je to vrijeme bilo, mi stariji koji je tada. Da. Međutim, kakvi ne? A kaže da je ovaj, da nije pametan, ako bi završio treću godinu bez problema, a sad u 6. mjesecu da godinu bez problema. Nikakvih nismo imali. I tako da, ali kažem, od tada je ta ostala snaga, volja i ljubav i do dana današnje ostaje mi ta ljubav. Vjera u Boga i život i put, istina što mi ne gleda, Isus i Bog. Evo, to bi bilo ovome. Ovo slušatelji video kao profesor, o tome nismo ništa rekli. Aha, ja, evo sad se sjeti, ali da kažem ovo da župljane, da ne bi preskočio, sad se sjeti kad ste me ovo pitali, sve pitali. I svi su znači župljani. I svake 6 sati zvona zvone, ide se na misu. Ostavlja se sad posao, duvani, vinogradi, sve.
Vi hodočasci su svana kad bi dolazi. Nije se gledalo kakvi to, nije bilo vode i WC-ova današnji i svega što danas ovo novije, te, ovo vrijeme došlo tako. Gdje ko mogao? Spava u sobe, na balkonima, vani, u uštalama, sva sretna zadovoljan bio. Ali vjera je broj jedan, ono što je gost u Ospabe rekla, to je se slušalo, radilo, molilo, kroz svako, u upolju, to sve se opredijelilo bilo. Međutim, to je išlo. Međutim, kako rat kreće, isto pomalo. I polako ljudi počinju da omogućuju hodočasima smještaj. I to se polako, znači tamo 87, 8, 9 već kreće. I već su dana državne komunističke vlasti počele otvarati hotele, nekakve pasione i takve stvari. I kako je rat krenio, 91. druga, onda na više ove komuniste i napuštaju. Međutim, dosta počima poslije rata, tamo peta, šesta, ljudi da se sve više i više počeva graditi, širiti i hodočasnicima omogućavati, znači smještaj i ostalo. Normalno već u nadoknad. A čim već od nadoknade i zna se koja tarifa koji su veći komunisti prija bili njihovo vladavini od tih agencija uspostavili, jer sad je ta cijena. I onda je se vidjelo da je problem, da vidjelo se da može se malo polako etablirati. I ja sam to vidio, budući, znači 93. što sam spomenuo, svaki dan sam tu u kancelariji. Non stop, nije sat vremena, 7, 8, 10 sata se radilo, vidite kako se vidio, ja sam to onda napisao ovo što je rekao, što se događa. Nisu to samo ovdje župljani, poneki bili su način omogućili kako da neko prodao njivu pa sagradio i takve stvari. Međutim, počela su svana dolaziti. Kako podrijetlo iz Međugora, tako već i dalje, i šire. I počela su graditi. I ja sam vidio u tome da već tu polako problem. I šta je onda? I onda sam ja ovdje napisao upravo to. Strah me je da ne bi kao što Mojsije kad izveo svoj narod iz pustinje, da i mi, ne daj Bože, doživimo da se počnemo klanjati nečeme, a ne ovom Bogu i Gospe koja sam. A ovo odakle me to potaklo. Gospa, samo malo da se ja sjetim, ja u 8. mjesecu isto negdje poruku jednu dala. Gdje je Gospa, to više puta krunca kad se moli, pa bi sveći naglasili, Gospa kaže to. 6. poglavlje, to bi ja rekao da je kakva Gospina poruka koja me tada dirno i koju sam prihvatio u 8.1981. znači samo u početku kazanja. Kaže 6. poglavlje Mateja Evanđelja 24. redak, a vi svi znate ono, ne možete služiti Bogu i bogatstvu, a odnosno kaže ili ćete jedne ljubiti, druge prezirati, ili ćete uz jedne pristajati, a druge mrziti i ne može služiti Bogu i bogatstvu. I tada sam ja shvatio, ne može se, znači, a to je tada neko, služiti sada materijalno nešto i Bogu. Treba se opredijeliti. Šta ti je broj jedan? Na prvo mjesto je Gospa. Znači Bog. A ovo radi treba. Bić. A ne hlapljivost samo materijalno, a usput Bog, Gospa i tako. I onda na ovo što kaže sad 99. tada sam to rekao u knjizi. Vrate se na to. Šta je Gospa rekla? I strah me, veli ja, u knjizi stoji mi, moga naroda, ovo što rekla, odnosno da se ne bude to klanjalo materializmu, a čemu onda to materializam vodi? Ono što Einstein rekao jedno tam put, ko izgubi vjeru, on nema više što izgubiti. E tako i čovjek, izgubi vjeru, šta ćeš više? A onda i ovo sam isto što me mučilo. Veli strah me, kako ovi svana, ili iznutra pomalo počeo raditi, vidiš je domaći, drugi kako je to. Strah me da i oni ne prihvatiš, da ne prihvate. Pa i oni za njima se ne okrenu, jer slatko je slatko. I onda, evo vidite sami, ja neću ništa reći što je, kako, dokle je došlo. Izgradila se, hvala Bogu, dobro da je se izgradila sve i takve stvari, ali bojim se, dobro je ako je na prvome mjestu Bog, Gospa, ukazan je ovdje koje još traje, znači 35 godina pobjeda. Svaku večer, 81. Ko je toga svjestali, ko ima to u glavi, hvala Bogu, sritno. Međutim, kome je to sekundarno, a na prvom mjestu, kod časnika, kako će dobit ga i znajmiti, ne znam ni ja što, ne znam. Ja neću sutniti, mogu sutjeti takve stvari. Samo znam da je ono vrijeme bilo, vidite kamo ljepše, kad
nije bitno. Ostavljaju se otvorene kuće, sve kod časni koji su još dođe, sjeća su pisao iz Splita, dolaze u jednu kuću i kakvi odoše ostao, da vi sve otvorene frižidere, oni odoše na misu, glazde, vlasnici i to, i oni sa njima. A to je predivno bivalo, kažete. I sad, druga vremena, neko će mi reći kako gledaš idealno ili ovo, ba ne, ne, ja ne gledam, nego evo samo kažemo da li je stalno što je na prvom mjestu Bog, Gospa i ukazanje ovdje, potica, ja stalno govorim, kažu šta Gospa, što hra, pa potiče nas na obraćenje, a da bi se obratili treba nam, znači, molitva, post, pokora. A da bi to sve, znači, i još jedan put mi ovdje, ili ću to kasnije spomenuti šta je bit i ovoga što bi rekao, posebno i zadnja gospodina poruka, neću sjeti kraj poruku. Hvala vam na ovom svjedočanstvu, ovim lijepim rječima. Možda bi koju reći kazali da i vi ste i profesor, kako vas slušatelji vide kao profesora i vjerovatno se ovaj gospodin duh donese, odnosno Boži duh donese i njih. Kako da ne? Moram i to naglasiti da je to sve u planu gospodina projekta. A što, kao profesor elektronike, odnosno svi ti elektroničke skupne predmeta, pa sami informatike i računalstva, malo je bilo na ovim prostorima, ni nitko, 82. godine kad sam ja završio da je imao moju stručnost, bilo je strojarski inženjera i to, ali sa računalom, ne. A nisam pomenuo, ja sam već u sve druge čije završio, počeo raditi u razvoju i onda sam u Staru, u Metković s Amerikancima, po Moskvi instaliranje, Kanadi, Evropi, Japani, tako da sam sve stručno me to vodilo, radio i to. I onda ne tako došlo i u školu. I u školi sam, znam, od 94. kompjutere doveo i već tada informatički ovome ravnatelju pomogao. I što se onda događa? 99. Odnosno 200. godine Danci nude pomoć školama u BiH i između ostalog hrvatskom narodu i našu školu. I sad me ravnatelj zove, molim, nema s kime to razvirati, ako ja ne pomognem, propašću, odneću neka druga škola ta sredstva, na 150.000 dolara. I ja prihvatim i ovdje dalje radim, ja nikad nisam pušća i ovdje hvala u Međugorje, sve svoje poslove, a u slobodno vrijeme ide tamo. Odradi to. I tako je doveli te kompjuter, vidite, kod među najopremljenijom opremom u BiH u srednjim školama. I da bi tada na budući pokojni Fraslak 2000. godine umro, i 2000. godine ravnatelj, njegova inicijativa i ja podržao, mijenjamo naziv škole u ime škole doktora Fraslavka Barbarića. Znači danas naša škola zove se Srednja škola doktora Fraslavka Barbarića Čitluku. Nova škola 2010. ušla u Unju, jedna je možda od najljepših u BiH. I sad, što su onda, znači što sam govorio još sad u tih 2010. sa ravnateljem pomogao. Napravili smo dva kabineta po 30 kompjutera i još sad jedan ima treći kabinet, što u BiH nijedan nema. Ne znači učilišta za opremu informatičku, tako da ima i video nadrese. Znači prenio sam sve o svoje znanje, rad i kao profesor. I sada s tim učenicima, kad imaju takvu mogućnost, kada imamo sadržaje koje trebamo tema obrađivati. Vrlo rado se znači vraćamo na Međugorje, na stranicu, na rad, na streamize, tako da oni itekako prihvaćaju to sa zadovoljstvom, radošću i sa pažnjom praćenja. I ne samo to, nego iz fakulteta sada, iz Mostara dolaze sa računalstva i to, meni u školu, u kabinete, da drže znači njihovu praksu, njihovi studenti, odnosno čak i ovdje itekako drago je da dođe opremu, vidite ovdje u Međugorje, jer ovo sve što je bilo, tehnologija uvijek, rekao sam najnovije i uvijek ovdje smo omogućavali da mogu svijetu proširiti ovo što ima. Lijepo. Možda bi vas ukratko pitao kako vi vidite fra Slavka Barbarića, doneo je puno, puno dobrih stvari, možda stvari koje i ljudi nismo tada shvatili, a sada se vidio i plodovi Međugorja. Ja o Fraslavku pokojne kad sjetim se i živim, on za mene živi uvijek, kao i moji roditelji kad ostavio. Uvijek su mislima i slike. Znači, pogledaj, Fraslavko pokojni je 1981. nakon 6 mjeseci došao već gore, mislim da je tako puno. Već sam napomenuo da je rođak, znali smo se prije već i tako. I od tada smo stalno, ja i moja žena,
tada cura bila djevojka, zajedno smo hodočastili, išli kao mladež u široki odade i tako je bilo da smo u kontinuitetu. Međutim, znači od 1991. odnosno 1993. svaki dan smo kancelariju s kancelariju bili, svaki dan smo se viđali, posjećivali, razgovarali. Neumoran duh, neumorna snaga, ja samo znam da ga je normalna vojska poslala, uzela ga i na tom duhovnom polju što je napravio, to je neizmjerljivo. Pa vidite sami sve što je ideje, sve je realizirao i sve su nastavljene danas. Jel sam? Od kretanja po svijetu, prenositi poruke, širiti, znači to. Sa vidiocima, on je bio, ja sam non stop, on je bio sa vidiocima, prvi su i oni, onaj koji je od njih poruke, ja sa njim snimao bi ga stalno na ukazanje i to i meni bi davao. I ja bi onda to prevodio i ono kao tehnologiju smo već rekli internet i dalje. Neizmjernog duha, ustaja rano, ja ne znam odakle je imao toliko snagu, ali jedan Božji duh, ono fizički je bio sami. Jednostavno kad kažu na kraju kad srce, ja kažu, zar je mogu ga srce, oni koji su vitalni, koji nisu kao ono da kažem širije prošireni, koje mi kao srce njih tamo, ali vidite, jednostavno toliko je radio da je to bio snagu, duh, imao je u sebi radost, veselje, pogleda, odnosno Boga Gospoda vodila. Svugdje ga bilo, znači, svugdje. I znači i samo i ovo dalje širenje, sve, evo šta bi rekao. I u Majčina sela tamo, sjećam se, 93. četvrte, prvu kuću, taj se otvrla, slikao sam tamo i našto je. Pogled, sva, evo, djela i sva, hvala Bogu, ja moram naglasiti ovo. Danje svećenje su nastavili i ostalo, a posebno, evo, ista kao, znate, evo, fra Marinka Župnika sa Šakota. Ja kažem, on je bio sa njim isto konstantno, dok je bio student, dok je bio ostalo. I fra Marinko bio sa mnom u školi, isto profesor i sve. Njegov fra Marinkov otac je bio sa mnom kad smo gosme poruke i svega toga u početku i stalno. I ovaj, on je ga, mislim, dobro fra Marinko zamijenio. I fra Slaka pokojnjega. U ovome nastavku i duha i rada i snage i volje i ljubavi za Gospu i za sve ostalo ovako. Evo kad ćemo tako ono. A s druge strane, dobro, tamo Majčina sela bio sa Svetom Zakarijevićem, on napravio isto nastavio fra Slavko djelo, je bilo kad fra Slavko nenadno tako umro, bilo je kako će šta dalje. A hvala Bogu, evo, Božijem i Gospodom planu sve ide tu i tijekom. A danima bi mogao pričati, sjećati se o svemu tome, razgovarati i njegovih želja i misli još dalje i dalje, ali Bog je htio da treba doći gore k njemu, a i ovo da je zaboravim biti stalno misliti ove lete. Kažete plode, recimo učenika, kako gledajte. Od kad smo školu, znači ime je fra Slavka preimenovali, 10 svećenika je u zadnjih 10 godina iz škole. Yes. Svećenika, mislim svi su sufranjenci, mislim, ne znam, neko, ima i dominkanac, ima, ne mogu reći, kolekcije, mačarke, sine, tako da. 10 škola da, a to je ovo što kaže u Plodovi. A ako Plodovi Međugorja, kao kažemo, moje što je zadovoljstvo, a kaj je u srcu što je, koje su Plodovi? Svi znamo, nek svijet, svi zna. Znači, dolazle se, dolaze, molitva, posto, braće, ispovijed. Ljudi se vraćaju iz vlači. Ovdje isto tko. Nevjerojatno, znači, Bog sa nama ovdje Gospa hoda. Pruža nam je sve. A što bi bilo, ja sad se ovako od nešto mi padao napred razmišljam, šta bi evo da nije Međugorje? Kako bi izgledao svijet? Znači, čitav je svijet pored došlo. Zahvaljujući evo, znači, svima. Evo, aj, vi sami kao ovako znači, mi kršćani, a i oni koji nisu kršćani, katolici, i oni znaju za Međugorje. I Gospa, još znači ukazanje. I meni kad ovako iz puta pitam, formula pa šta je pa formula je mir, ono što je Gospod. I kaže vas da je mir, molitva, pa što drugo, kako doći do mira nego molitvom, postom, pokorom, vrace, pomirenje. I sad evo upravo i poruku, ako treba i na kraju da ne zaboravim stalno, zadnja Gospodina poruka što bi ja svima preporučio, gledatelja, kad Gospa kaže, dobro se evo sad na godišnicu, i takako u srcu ti igrati uvijek srce kad se ti imate ukazanja. I ovako kad kaže molite dječice, živite 10 Božjih zapovijedi da bi bili sretni na zemlji.
A to je ono što gdje se Bože zapovijede živjeti, uistinu živjeti. A nije problem, nije problem. Samo živjeti sa razumom, sa razumijenom gdje se Bože zapovijede živjeti. I bit ćeš imat svoj mir u srcu, mir u duši, mir u obitelji, mir u svijetu. Ja mislim da svak ko dolazi u Međugorje, ga Međugorje promijeni na svakega na svoj način. Vjerovatno i je tu odvisno koliko se ko otvori, odnosno i ko se zatvori, se u Međugorju otvori. Kako vi vidite Bordo ukazivanje, Križevec, a najbitnija je vjerovatno župna crkva Svetog Jakoba u Međugorju? Kako ja vidim, to je nevjerojatno, to je Gospa ponovo, kaže sad pa u planu svome sve imala. Znači taj, da kažemo, trokut predokazanja, Križevac, crkva, srce, središte svega i ostaloga. Nezamislivo, neshvatljivo bi. Ja sad kad gledam, neshvatljivo bi. Znači, ja x puta, stotne puta sa slobodno vrijeme, sa suprugom, odemo, idemo na brdo, na Križevac i da se odmoriš dušu, da kažeš jednostavno, prisjetiš se svi, moliš, radost, sreća, zadovoljstvo i sve. A kažemo, kako ja vidim isto, bez tači tih molitve i pokore, nešto lako razmišljao, kako uporedio, pravi sportaš, kvalitetni, profesionalni sportaš, ako svaki dan ne treniraš, kakav će biti na utakmici. E tako i mi vjernici, i što život vjernici, ako ne moliš mu svako večer, svaki dan, ako ne postimo koliko je moguće petkom, srijedom, ako koliko je moguće, tako nije to, Gospod rekao strogo da je ovdje, sam, kako ćeš? Znači, ako slavite svetu misu, onda ona u crkvi ostane. To je onda na ne svaki. Evo ja jedan, na primjer, što bi rekao, kad gažu, za šta mi znači sveta misa i šta sve to. Pa to je nevjerojatno, znači ovo je sve snaga koja daje, koja te dovodi do najveće, znači ono, zajedništva sa Isusom Hristom, slađenje Isusa, svete misle. I evo jedan podatak, evo to ovako padne napravim, hvala Bogu, ne to želim da ja sada, nego je to moje sreća i zadovoljstvo i Bog zahvalan da što dulje, da od 1977. godine, znači, treće gimnazije, nešto je vada sve prelomno, treća gimnazija, treća godina fakulteta i tako kad god. Od tada, hvala Bogu, da dan danas, svake nedjelje ja sam na misli bio i sveca. Bog mi dao da sam, svake nedjelje, nijedna mi nedjelja. Eto onda što znači, što vam mogu reći, što mi znači sveta misla. Pa čak evo da vam gledam, 83. četiri kad sam bio u vojci u velikom gradu, idi samo kapu, skini i uđi. Otišao bi pod vojni sudan. Ali to je, kažem, jednostavno nezamislivo, evo, to ovako više da snagu neku. Bogu hvala. Kako vaša obitelj vidi Međugorje i vjerovatno je i Božji dar da ste dobili ovako obitelj koja, sami znate da obitelj traži od oca ili supruga da je sa obitelji, a vi dosta vremena da posvetite i Gospi, odnosno Gospinom radom. Pa je, vidite, gledajte, moja supruga, kažem, od prvog dana i ona je tu, ona je ekonomista, diplom ekonomista, i ona pomaže u računovodstvu i vodi, kao što ja tehnička povezam. Tako da s te strane, da smo ostali od početka, kao mladi, i kad smo bili, da se nismo, stalno smo ovdje. I dan danas smo, non stop, i to je nezamislivo. I kući, normalno, s djecom je uvijek bilo razgovora i svega ostaloga, i toga, nekada bi njih neke stvari, da ne kažemo, ljutili, jer normalno znaju, ali ne mogu nikad to sjećati kao što mi koji smo to u početcima i sve ostalo. Međutim, djeca kad dođu, vrlo rado, jer žive, kao rekao sam, u Splitu i vani, kad dođu, ovdje vrlo rado, normalno dođu Međugorje, Nebrdo kazanja, Križevac, a ja i supruga smo svaki dan, kažemo, ovdje, tako da mi ne znamo kako je to van svega ovog dana izgleda. Evo, i sad je ona dolje, radi završne račune, priprema i tako. A ponovno ja kad gledate, radim, onda znači ja u školi, odnosno ovdje. I ja x puta za sebe kažem, ja znam, dobio se i nadoknada je nešto, je tako. Međutim, ja, kažem, služim, a ne djelatnik, za razliku danas koji su djelatnici, radi, informativni i ostalo, to možda netko me ne može shvatiti. Jer ja uistinu ovo ne bi mogao od prvog dana to da Gospod nije snagu ne daje i da nemam tu ljubav, volju za Boga i za Gospu i da je to sve, razumiste me, evo, na tome.
živjeti, jel, tako da sam ovdje za sve što ispružene ruke za žele, Gospa želi, ono što je sve normalno, što da govori, da je dobro. To ste vrlo lijepo rekli. Šta znači biti u Gospinji školi ljubavi i kako vi vidite post, molitvo, krunicu, svetom Isu? Ja, evo moguće da sam već vas spomenio ovo posto, molitvo, već i krunicu, odnosno svetoj misli, letano, kao što znači. Svako kršćan da bi teo prvrunac. Znači, da ne kažem, evo, povoštan paralelo, utakmica. Dobru utakmicu, ako se pripreme to, tako će slaviti misu, suzeni, s Isusom, bite mi sve. I ponovno kažem, ja ne mogu shvatiti, kršćan kaže, pa ode jednom u 3 mjeseca. Ili jednom godišnje se ispoliti, ali ima i toga. Ne mogu ulaziti sad u dubinu i to, dragi Bog zna, pa da, milost, pa dođe, pa spovide, pa nastavit će, to je ono obraćanje upravo što Gospa i tražio tako. Ali mi koji smo, zovemo katolici, kršćani, koji idemo i svake nedlje, evo što sad u osnovnoj školi. Sam pomenio to, to je Fraslavko pokojni u osnovnoj školi, on prvi uveo i to i normalno klanjaće se s mome sinu srcem, svije knjige koje ima. E sada, pomeni bi što, u osnovnoj poruke, nije samo čuti i ne pročitati sad u zadnje vrijeme, recimo možda pretpostavljam, ne, ovi manje koji su zainteresirani, neću govoriti lokalni ili ovako onako, svijet onako ga zanima, ono. Nego je, znači što je, uzeti post, razmišljati i živjeti. A one šta, daje poticaj da imaš mir svoj, da se daješ mir dalje u obitelji, u svijetu i ostalom. A upravo kažem ovo što je zadnju gospodin poruka rekla to. Molite, molite da vi u srce vaša mir uđe i da vi živite des Božje zapovjedi da bude vam dobro na sebi. Evo što, ako pročitam poruku šta Gospa govori, nami su pusti, neću nići ili ne ono, a tražiš, hoćeš da bude sretan i na zemlji. Nije. Razumite? A ponovno vraćam se poenta svega, a kažem to ova gospodina poruka u 8. mjesecu početku i stalno što se sumnjali. Ne može se služiti Bogu bogatstvo. To je boje problem po meni izgleda današnjice. I šta je, šta se događa? Svak je to, a i onda kad je muka dotra, onda počne moliti, ali stalno je problem taj materializma, kako, šta će biti sutra, kako steći, kako, šta je, tko. Evo, tu je i danas evo što se... A evo, ratovi, sve šta se događa, čeka. Pred toga materanoga, da ne kažemo, ludba se dovodi. Ovdje se vidi da je Bog velik. Sam sam se pitao i vjerojatno će se gledatelj pitati, odakle uzimate, gospodine Stipe, moć za ovaj vaš plemeniti rat, vrijeme koje dajete Bogu na raspolago? Tako je ukratko što reći. Jedina ljubav je prema Bogu, odnosno Gospi. Evo, Bogu, Isusu, Gospi. Da kažem, ona poticaj taj kad sam čuo, znači da taj Petrodan, da nije to da se napravo puti, da se sretan, ne bi vjerojatno ljudsku, odakle mi ljudska snaga i moć i ostalo. Ne, nego ja kažem, ovo istina je, i ja sam tu i radit ću tu dokle god ona želi i dok ona vodi. I sve, hvala Bogu, sretan sam, evo to. Jer zna da je u tome sreća. Ovo je, možeš na brzinu biti sretan, poslije si pad kad izgubiš, ako nemaš ovu dubinu Boga, vjere Isusa. A posao mi ovdje, ja ne mogu shvatiti, ne mogu i boli me nekada, ovo što rekli, kad vidim i u školi, pa kad vidim omane djece, predajem i pričam i to što je i šta je i da još to traje. Na njima želim prenijeti to. Što se događa, to kako se događalo, jer tu su ova omlada, oni danas Međugorje će predstavljati svijet. A Gospa je onda u početku te njene želje i to, obraćate se vi župljani da oni koji dolaze vide na vama i obraćaju kako bi oni prihvatili molitvu obraćanje mir i dalje u svijet, zajedno sa njom, vidiocima, svijet promijeni u dobro, u mir i veselje rada. Žao je vreme isto da će trebati polako završiti ovu emisiju koja je vrlo bogata i plemenita. Što bi položili na kraju ove lijepe emisije našim gledateljima na srce? Ja ne bih ništa mogao više jače reći nego, evo, treći put ponavljam ovu zadnju gospodinu poruku. Molite, molite, molite posebno sa razumom. Nemojte, to je to samo navika i to. Ne treba, ne zna koliko moliti sa količinski, ali to je molitva stvarno s razumom. Da Bog u vaše srca uđe i
da otvorite u sebi život 10 Božjih zapovjedi, da bit ćete onda sretni. Ja, to je moja poruka da svijetu i posebno i omladinu. Vidjet će na kraju će vidjeti da je tu istinu sreća i veselje i radost. Kad tad će ljudi shvatiti da je u tome. Ja. Sam sam razmišljao što bi vam na kraju emisije kazao, je bi vam teško reći za sve što činite, je riječ hvala premalo, neka vam dobri Bog naplati na nebo. Ja želim vama i obitelji obilje Božeg blagoslova, sve dobro. Neka vam Bog da još zdravlje, da ćete služiti Bogu i Gospi i da ćemo još moći vas pratiti, oziroma da ćemo vas putem streaminga i da ćemo čuti ove vijesti. Hvala vam iz srca i neka vam dobri Bog naplati na nebo i ako Bog da, možda ćemo se i vidjeti na nebo i tada će biti i možda lakše vidjeti sve stvari što su se događale u međuvremenu. Iz srca hvala. Hvala vama, hvala Bogu, hvala Isu, hvala Gospi što nam je cijelo vrijeme među nama i što nam daju snagu i sreću i veselje, odnosno što je sretan put istine život da možemo baštiti ovdje na zemlji Međugorje. Dragi prijatelji, ako smo sa ovom misijom možda približili drugi dio, tehnički dio što se radi u Međugorju, smo gospodinu Stipenu vrlo zahvalni. Možda koji želite ili ćete ići na hodočašće, vjerovatni ćete sami pronaći isto što Bog želi, a poslovili se budemo sa ovog lijepog, divnog, svetog mjesta, svete zemlje, kako kaže u Međugorju, sa hvalom Isus i Marija i hvala za pratnju. Pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš, da tvoje srce kuca za svakoga od nas, da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Biće lako svima koji ga traže, samo poslušajte što vam to govorim. Govorim vam iz ljubavi jer vas volim, kralj.
kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira.